Dobar dan, poštovani gledatelji. I jedni i drugi aktivno su sudjelovali u stvaranju domovine. Očekivali su da kako više i bolje od društva koje su gradili i za koje su se borili. Udruga umirovljenika Svijet čarolije i Udruga hrvatskih ratnih veterana Zagreba danas surađuje na nekim sasvim drugačijim projektima. Druženje je njihov imperativ, a teške ratne i umirovljeničke priče zamijenili su kreativnim izričajem, ručnim radovima, pjesništvom, slikarstvom. Ljubav prema slikarstvu i poeziji naslijedio je od pokojne majke, kaže nam Ivan Šekira, član Udruge hrvatskih ratnih veterana Zagreba. Ja to dugo radim, pa više to više nije recimo amaterizam, to je više poluprofesionalno. A jeste li išli gdje na nekakav tečaj, je li vas netko... Nisam. Bio sam na nekoliko izložbi, pošto sam ja bio u policiji, u jedinici za posebne namjene. Bio sam tamo u Savskoj, imali smo izložbu gore u Gorici i tako još nekoliko grupnih i samostalnih izložbi. Sve ove slike i predmete, što za izložbe, što za humanitarnu prodaju ili iz zabave, zajedno izrađuju članovi Udruge umirovljenika Svijet čarolije i umirovljeni ratni veterani. Naša suradnja se temelji uglavnom na druženjima, na radionicama. Imamo sada, krenuli smo u provedbu svake godine imamo nekoliko projekata financiranih od strane grada Zagreba, Ministarstva hrvatskih branitelja. Sada smo ušli u jedan veliki evropski projekat gdje imamo čitav niz događanja od nutricionističkih radionica, kreativnih radionica, umjetničkih, sportskih treninga, IKT radionica, znači internetskih poznavanja i tako dalje. Tako da čitav niz spektar aktivnosti koje provodimo, ajmo reći, u suradnji sa članovi jedne i druge udruge i otvoreni smo općenito za suradnju sa svim udrugama civilnog društva. Tu uvijek prevladava smijeh, razgovor. Za sada, hvala Bogu, nismo naišli niti jednom na neku tužnu priču, ružnu priču. Nažalost, oni to vjerovatno drže u svoja 4 zida. Dok smo tu zajedno, tu je sve jako dobro. Ja se najviše volim družiti, iskreno. Iskreno druženje. Tu se napune baterije i onda ste tjedan dana mirni. A ako nigdje ne izlazite, pogotovo u ovo vrijeme, onda ste nigdje. Onda si bolestan čovjek. Mi se tu družimo, veselimo, te teške trenutke ne spominjemo. Velik dio branitelja sada već pripada kategoriji treće dobi, tako da je ova braniteljsko-umirovljenička suradnja prirodna, kažu nam. Pripadnici najistaknutijih ratnih brigada, nakon što su u ratu morali kreativno nadmudrivati neprijatelja, sada tu kreativnost pretaču u rad s onima koji su uvijek na rubu društva. Mnoge radionice imamo, pogotovo slikanje. Sad radimo na jednom velikom projektu, morate vidjeti veliki tigar u obliku tigra koliki je, koji se radi jedna ekipa, pogotovo sa djecom sa posebnim potrebama. Taj se radionice provedu u Rakitiju i provode se sa profesorima za djecu sa posebnim potrebama. Znamo kakav je socijalni status, nažalost, umirovljenika, tako i većine branitelja. Bez obzira što je percepcija javnosti potpuno drukčija, da branitelji imaju visoke mirovine, da jedan manji dio možda da, ali većina branitelja ima prosječnu mirovinu s kojom teško preživljava, ne može ići svaki dan u restorane, kafiće i negdje. Znači, ovo je idealan prostor koji omogućava zajedničko druženje i zajednički rad. Ako se ovdje i ispriča koja ratna ili umirovljenička priča, ona uvijek ima pozitivan predznak. Ovim ljudima upravo je to energija za preživljavanje umirovljeničko-veteranske svakodnevice. A kako je došlo do ove veteransko-umirovljeničke suradnje, razgovaramo u današnjoj emisiji s našim gostima. S nama je gospođa Mirjana Novačić, predsjednica Udruge Svijet čarolije. Dobar dan i dobro nam došli. I s nama je gospodin Zvonko Sesar, predsjednik Zbora Udruga hrvatskih ratnih veterana i predsjednik Udruge hrvatskih ratnih veterana Zagreba, s kojom spomenuti Svijet čarolije i surađuje. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan vama i gledateljicama i gledateljima. Evo, vidjeli smo u našoj uvodnoj reportaži priču o vašoj radionici, o vašoj suradnji. Gospođo Novačić, kada i kako je došlo do ove suradnje? Pa do ove suradnje je došlo sasvim spontano, prije 2 i nešto više godina.
Gospodin Zvonko je vidio naše radove, dopali su mu se i pozvao nas je u naše prostore, što smo mi prihvatili i zahvalni smo mu na tome, jer ne moramo plaćati naknadu, to moram naglasiti, jer svi znate da danas za prostor treba plaćati naknada i tako dalje. Mi smo prostor dobili besplatno, znači možemo ga koristiti, mogu se ljudi družiti, možemo provoditi masu aktivnosti, ne samo radionice, i na tome smo i zahvalni. A gospodine Sesar, ovo znači što je rekla gospođa Novačić, vi ste posjećivali umirovljeničke sajmove gdje su umirovljenici s kojima gospođa Novačić već dugi niz godina radi kroz nekakve druge udruge i tamo ste primijetili njezin rad, njezinu energiju. Kako je to s vaše strane izgledalo? Da. Evo, jednog dana pozvali su me isto jedni prijatelji, članovi, da dođemo u posjetu njihovom štandu koji je bio izdržan na trgu Bana Jelačića. I kada sam vidio te proizvode, bio sam slobodan uzeti nekoliko tih proizvoda kako bi ih stavili u arhive naše udruge. Moram reći da gospođa Mirjana i njena cijela družina, ekipa, odnosno umirovljenice i umirovljenici, su toliko aktivni, toliko su lijepi proizvode učinili i napravili da su nama njeni izložci bili prepoznatljivi. Svakako i sa ostalim proizvodima koje imamo kod nas u udruzi. Evo, hvala lijepa na vašem prilogu kojeg ste i snimili i vidjeli ste tamo da i od samih pletera, i samih i boca i određenih proizvoda spadaju skoro u kategoriju umjetničkih kategorija, zato što je svaki proizvod koji se radi je u stvari unikat. Apsolutno. I ti unikati u stvari predstavljaju tu dopunsku aktivnost koje naše žene, odnosno braniteljice i branitelji svakako, ali i umirovljenice koji su postali naši članovi na čelu sa Mirjanom daju jedan novi svijet čarolije i u našim prostorima. Koga više potiče, umirovljenici veterane ili veterani umirovljenike? Ili je obostrano? Pa mislim da tu nema natjecanja i da ne mogu reći da netko više ili manje. Znači, zajedno idemo napred. S tim da moram reći da jednostavno kad sam se uključila kod njih, oni su bili koji su poticali me da u stvari organiziram tu udrugu Svijet čarolije. Aha, znači, oni su mi suorganizatori, guraju nas napred, razumiju kad netko nema, jer vjerujem da i masu branitelja ima sa niskim mirovinama i da nemaju, pa nas razumiju. Evo, upravo to da se onda nadovežemo, nekako percepcija u javnosti je u odnosu na umirovljenike civilne, da su umirovljenici među braniteljima, da su to nekakvi bogataši sa ogromnim mirovinama, privilegijama i tako dalje. Kako je došlo do toga da nakon teško stečene slobode i domovine mi imamo takvu percepciju o onima koji su nam ovo stvorili? Da, moram izraziti žaljenje za tu krivu percepciju. Danas je na broju negdje oko 460 tisuća branitelja, da nam svaki dan umire 13 do 15 branitelja, ali da isto tako oko 150-160 tisuća branitelja još radi u službama, odnosno provode aktivnosti, popunjavaju državni proračun. Znači, od tih 500 tisuća branitelja, koliko ih je bilo, nisu svi ostvarili pravo na mirovine. I zbog toga jedan dio ratnih vojnih invalida, 100%-nih, i drugih ratnih vojnih invalida imaju nešto veće mirovine, ali moram reći, nažalost, da imaju i branitelja, hrvatske branitelje iz Domovinskog rata koji imaju po 1900-2000 kuna. Sad ne recite, molim vas, da li se od 2000 kuna može živjeti? Da, to je apsolutno i priča, ako se ne varam, umirovljenika koji su članovi. Tako je, i Svijeta čarolije. Vi isto, gospođo Novačić, radite s umirovljenicima koji su mahom iz radničkih, zagrebačkih obitelji, radničkih kvartova, koji su 40 godina zarađivali svoje mirovine koje danas ne iznose više možda od 2500 kuna. Ne, čak ima i nižih. Jako ih je malo koji imaju više od 2500. Prosjek je tu 2000 ili nešto niža mirovina. Kako vi njih motivirate na odlazak, na ove radionice, na ova druženja? Pa motiviramo ih tako što imaju besplatno materijali s kojeg rade. Uvijek mogu napraviti sebi neki rad za poklon nekome i tako dalje, što ih jako veseli i puno ih motivira to. Jer, na primjer, nemaju novaca za kupiti nekome poklon,
pa naprave svojim rukama i to im jako puno znači. Gospodine Sesar, evo, kad smo došli tamo, onako, nemalo smo bili iznenađeni kad smo vidjeli te branitelje, pa onako, kad netko kaže da je bio među tigrovima, da je bio u tim nekakvim elitnim postrojbama, uvijek zamišljamo nekakve alfa mužjake koji ne bi imali apsolutno nikakvog interesa za nekakav kreativni izričaj tipa crtanje po svili, po staklu. Vidjeli smo, evo, umirovljenog gospodina iz policije koji se bavi slikarstvom. Kako su se branitelji priviknuli i kakav je za njih bio izazov taj jedan kreativni rad? Da. Pa evo, dopustite nekoliko rečenica. 90. godine hrvatski branitelji su praktično nastali mladići koji su otišli u rat, nisu imali nikakvog iskustva. Bili su u ratu, oslobodili našu domovinu i vratili njen ustavnopravni poredak. Mnogi su ti ranjeni branitelji koji imaju i mirovine i veće i manje, došli su u fazu, evo, kao ja i mnogi drugi, u godine u kojima smo kao umirovljenici željni određenih aktivnosti. Te aktivnosti provodimo u određenim našim prostorima. To su naši poslovni prostori i mi na Trgu Bana Jelačića imamo krasan prostor koji smo mi sami, ratni vojni invalidi i hrvatski ratni veterani, uredili kako bi on bio vjerodostojan prostor za i invalide, ali možemo reći i druga civilna društva, među inima i sa gospođom Mirodom, koja moram naglasiti da je vrlo aktivna i 2-3 puta tjedno dolaze kod nas. I mi smo doslovce presretni kad u stvari među tim i muškim braniteljima nalaze se i žene koje dolaze sa čašću i poštovanjem prema braniteljima, neovisno o mirovini, ali mi doslovce izdvajamo iz svoga fonda određena sredstva i kupujemo u stvari sredstva koje su njima neophodno potrebne, kao što su boje specijalni, kao što su platna, stakla, boce, ne znam, vazice, u kojima je gospođa Mirjana kazivala. I ti proizvodi postaju praktično umjetničko djelo. Jer to je doslovce svaka ta boca, svaki taj predmet je unikatan. I on kad se stavi u jedan celofan sa jednom ružom, jednim cvjetom, on se može pokloniti i kome god smo taj naš poklon od njih preko nas, veterana, poklonili, ta osoba je bila zadivljena kako je to divno i krasno izgleda. Ne možemo onda govoriti nekako, kad smo već malo prije dotaknuli ovu priču kako smo došli do toga da nam je percepcija u javnosti o braniteljima takva, jer naprosto mislim da u Hrvatskoj nema obitelji bez branitelja, niti obitelji bez umirovljenika. Nekako mi danas prvi put govorimo o toj suradnji koja je, ajmo to tako reći, institucionalizirana. Međutim, može li se ona još nekako pojačati, još nekako poboljšati? Evo, obzirom na to da ste sve prisutni, kažem opet, u svakoj obitelji. Pa moram se zahvaliti i Vladi Republike Hrvatske i ministru Aladroviću koji je kroz Europski fond za financiranje civilnih društava, među inima i aktivnost samih hrvatskih branitelja i drugih civilnih društva su zajedno stvorili određene programe i napisali takve programe koji se financiraju iz europskih fondova i ta pripomoć u financijskim sredstvima nam je dala moć i sposobnost da možemo biti aktivni, kreativni, pa među inima u samom tom druženju resocijalizacija. Što ujedno i pomaže braniteljima, znamo da se puno govori o njihovom PTSP-u i tako dalje. Znači, to je nekakav njihov vid i rehabilitacije i terapije kroz rad u ovakvim udrugama i radionicama. Apsolutno. Vlada Republike Hrvatske na tome potencira i zbog toga ta sama aktivnost, ne samo branitelja kao takvi koji imaju svoje druženje, mi imamo i svoj klub veterana na kojem branitelji čak iz Dugog Sela, Sesveta, Dubrave, svaki dan dolaze kod nas popiti kavicu i što sam ja nekako zagovornik nutricionističkih vrijednosti, dolaze popiti 2 deca rajčice kuhane, takozvanog paradajza, ali rajčice slavonske koje dolazi iz Čajkovaca. Gospođo Mirjana, evo vidjeli smo znači radionica koja se održava na Trgu Bana Jelačića. Koliko puta tjedno idete tamo? Kako vam se eventualno netko može pridružiti? Znam da ste prošli tjedan bili na jednom izletu. U čemu se sastoji još sva ta vaša suradnja?
Pa naša suradnja se sastoji na više polja. Znači, bili smo kod Tigrova na tom prekrasnom izletu gdje smo imali prekrasno druženje, stvarno za pamćenje. Službeno je radionica svaku srijedu od 16 do 18 sati. Znači, svako može doći u prostor i vjerujem da će naći nešto za sebe interesantno. Osim toga, imamo i druge, imamo izlete, sportske aktivnosti ćemo sada imati. Znači, kad neko dođe i uključi se, vjerujte, uvijek nađe nešto za sebe. Bitno je samo to, doći prvi puta, što je mnogima jako teško. Zašto im je teško? Pa ne znam, ljude je teško pokrenuti da dođu prvi puta. A vjerujte, kad dođu jedanput, onda dolaze stalno. Je li ih teško pokrenuti da se uključe u neku aktivnost? Recimo, dobro, ajde, umirovljenike možda malo manje, a je li veterane teško uključiti da se prime kista, olovke, škara? Pa dobro je gospođa Mirjana rekla. Kada osjete tu jednu sinergiju, moram reći sa kreacijom ili kreativnošću koje naše žene branitelja daju u cijeloj Hrvatskoj. Znači, nije samo aktivnost ovdje kod nas u udruzi, nego i u cijeloj Hrvatskoj. To je takva jedna pozitivna sinergija u kojem ljudi željno očekuju doći u taj klub, ali ne samo doći, nego biti tu svakodnevno. I još nešto što je najbitnija stvar, a to je da mi organiziramo i određena putovanja i u Vukovar, i u Crikvenicu, i u neka druga mjesta. Zajedno organizirate, pretpostavljam, i obilježavanje obljetnica koja su vezane uz domovinski rat. Htio kazati da u stvari na dane obilježavanja, blagdana, državnih praznika, a pogotovo mjesta poginulih hrvatskih branitelja u kojima je dolazilo i do masovnih ubistava, zločina, obilazimo, palimo svijeće i održavamo 10-15 minuta jedno kratko predavanje o povijesti toga mjesta. Tako da evo, dopustite mi, tako da evo sad za 9. mjesec pripremamo sa gospođom Mirjanom i njenom skupinom, sa njenom udrugom, otišli u Vukovar na 2 dana. Jedan dan, cijeli dan će biti posjeta Vukovaru, Božnice na Vukovaru ili oko Vukovara samog, posjeta svakako muzeju Ovčara, poginulih branitelja, ali drugi dan posjeta Baranje i braniteljskih zadruga koje rade proizvode na ekonomsko isplativoj osnovi. Tako da nije samo pitanje druženja, nego hrvatski branitelji danas su jako zaposleni i rade na svojim i privatnim i nekim drugim imanjima, zajedno udružujući se kako bi stvorili jedan proizvod koji će na tržištu biti prepoznat. Jedna edukativno-zabavna suradnja. Gospođo Mirjana, ne možemo to sad ne spomenuti. Kad god idemo, recimo, ovako snimati udruge umirovljenika, to se uvijek sveda na snimanje udruge umirovljenica, gdje one, uglavnom žene dolaze na ta druženja, uglavnom se žene bave tim kreativnim radom. Sada je ovdje taj nekakav odnos među spolovima podjednak. Je li to možda isto tako utječe na druženje? Mislim, bez ikakve, naravno, predrasude o bilo čemu da tu govorimo. A je li to bitno da se možda isto tako i taj omjer među spolovima izbalansira? Pa vjerujte da je dosta bitno, jer u početku jako malo je bilo muških, pa onda su ovi povukli koji su dolazili, ove koje je trebalo uključiti. I pozivam sve muškarce da se uključe, jer će pronaći nešto za sebe, bit će im lijepo druženje i onda je to puno ljepše, jer oni neku svoju priču, žene svoju priču, pa tu nastane i smijeh, zezancija i to je druženje onda puno ljepše. Jako lijepo. Evo, rekli ste Trg bana Josipa Jelačića 15, prostor 1 u Veži, srijedom ste tamo od 4 popodne. Ono što znamo isto tako, udruge branitelja su rasprostranjene po cijeloj Hrvatskoj, udruge umirovljenika su također rasprostranjene po cijeloj Hrvatskoj, što u okviru, ne znam, različitih njihovih krovnih organizacija. Može li tu doći do jedne malo veće suradnje na razini cijele Hrvatske? Negdje možda umirovljenici imaju prostor, negdje možda branitelji imaju malo više prostora, malo više novaca im dodjeljuje lokalna samouprava. Možete li nekako potaknuti te vaše udruge na terenu da više uključe umirovljenike? Vidjeli smo, evo, Tigrovi u Rakiti uključuju djecu s posebnim potrebama, da se te, kako mi kažemo, marginalizirane skupine društva više nekako okupe, da im se da više na važnosti, da više surađuju i da im na kraju krajeva bude svima bolje.
Da. Moram reći da na razini države, gradova i općina postoje mnoge udruge proizašle iz Domovinskog rata. U zadnjih nekoliko godina Ministarstvo hrvatskih branitelja je pokrenulo taj projekt da aktivni u mirovini nije samo projekt aktivnosti hrvatskih branitelja, nego zajedno hrvatski branitelji sa ostalim umirovljenicima se udružuju i rade aktivnosti koje su neophodno potrebne. Bitno je to druženje, a to je jako velika pripomoć u resocijalizaciji hrvatskih branitelja. Evo, ja mislim da smo mi danas kroz emisiju, žao mi je, već nam je isteklo vrijeme za razgovor, dali jedan krasan primjer suradnje branitelja i umirovljenika na jednoj lokalnoj razini ovdje u gradu Zagrebu i svima doista možete biti primjer da nešto lijepo pokrenu i u svojoj zajednici. Najljepša vam hvala na razgovoru i na dolasku u Treću dob. A vi, dragi gledatelji, ako ste što propustili, možete nas potražiti na platformi HRTi ili pogledati u repriznim terminima u četvrtak i nedjelju na HRT-u 4. Hvala vam što ste bili s nama. Budite ponovno za tjedan dana. Lijep pozdrav. Štorija o Nadalini. More biti da vi znate Nadalinu, a? Sva puca od lipote, a da vam pravo rečen, jema je čaj vidit. Smantala bi ona i većega muškardina, a din ne bi ovakoga karonju, kača sa ja, a najskolika to čaje noge u dvoru. Ejme! Nadalina noge toča, sred dvora u maštilu, jo che bellezza che finoccia, i scempia mlado silu, svi gleda do noge bile, uz bačve karatile, jer staja je od zrilog voća, kad Nadalina noge toča, jer staja je od zrilog voća, kad Nadalina noge toča. Nadalina, Nadalina, da si moja Nadalina, je maravi muškardina, Nadalina, Nadalina. I onda mi je ovoga slatkoga u fešte, torte, krotganti, mandulata. Ja mislim da nema ništa slaje od slatkoga. Mora biti da je jedino slaja Nadalina. Cijeli dvor zamiriše i poludi kad ona pravi slatko. Ajme! Ha! Hajme! Kad Nadalina misli slatko, u dane ispred fešte, jo daj mi di bana kratko, čas skriva ispod mešte, jer slatka je kad cukar fini, dok leti po kužini, i rado bi je jema svako, kad Nadalina misli slatko, i rado bi je jema svako, kad Nadalina misli slatko. Nadalina, Nadalina, da si moja Nadalina, je maravi muškardina, Nadalina, Nadalina. To cijeli svi zna more praviti na mali milijun načina. U sorbulu, najoko i sirova, a more se i u tvrto i u meko, i u gusto i u ritko i sa svom mogućom pizom mutit. A kad Nadalina muti jaja, to je onda prava pašta od jaj. Ajme! Kad Nadalina muti jaja, zamuti pamet svima, i svaki dan on sve je slaja, kad kuca je dobreg vina, na sebi ima sve na rige, i šačine butige, i svježe lube zretaja, kad Nadalina muti jaja, i svježe lube zretaja, kad Nadalina muti jaja. Nadalina, Nadalina, da si moja Nadalina, je maravi muškardina, Nadalina, Nadalina. A ja finila je i ova, valja poću reći. Al kad Nadalina gre leći,